A mi prelazimo u sljedeću školu u Sisačko-moslavačkoj županiji. Kako se aktivnosti projekta Budi internet genijalac provode u Gori, u osnovnoj školi Ivana Gorana Kovačića, ispričat će nam kolegica Davorka Lovrić-Vlašić. Davorka, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Vidimo prezentaciju. Prezentaciju vidimo, ali vas još. Aha, evo, sad vas isto vidimo. Vidimo i čujemo. Izvolite. Evo, samo trenutak. Nešto mi se prezentacija. Jel se vidi i onaj rub sa strane? Vidi se cijeli prozor PowerPoint. Znači, ne kao pokrenuta prezentacija, nego ono radno okruženje. Da, samo ne ja iz početka probati samo trenutak, nešto mi se... Može, naravno. Da, ne znam zašto. Možda je prikaz prezentacije u drugom zaslonu, a ne u ovom kojeg ste od prve podijelili. Ja radim. Dobro, vidim isto okruženje PowerPointa. I ostaje nepromijenjeno to okruženje. Meni se promijenilo. Ajme meni. Promijenilo vam se na drugom zaslonu. Pa ok, može tako, ako ne drugačije. I ja mislim, dobro, bit će dobro i ovako, Davorka. Samo vi prepričajte. Da, izvolite. Klikati. Pa ništa, ja ću evo, lijep pozdrav iz Petrinje. Ja sam Davorka Lovrić-Vlašić, učiteljica sam geografije i stručna suradnica knjižničarka u osnovnoj školi Ivan Goran Kovačić iz Gore. I danas ću vam pokazati, odnosno provjerit ćemo zajedno, može li svatko biti internet genijalac. Naša škola je jedna od 10 partnera škola u projektu koje provodi Udruga suradnici u učenju Budi internet genijalac, koja se provodi znači, u 10 škola. Najprije ću vam reći nešto o svojoj školi. Znači, ovo je slika kakva je naša škola bila. Kažem bila zato što je 29.12.2020. godine Petrinjsko područje zahvatio katastrofalan potres u kojem je naša škola dobila takva oštećenja da je dobila crvenu naljepnicu i proglašena je neuporabljivom. Danas mi nemamo školsku zgradu na našem mjestu današnje, znači nekadašnje škole. Danas je zapravo gradilište, vrlo je burno. I nadamo se skorom početku radova i da će naša škola biti brzo gotova. Mi radimo u područnoj školi Mate Lovraka u područnoj školi Češko selo i stvarno smo sretni što možemo imati nastavu uživo. Unatoč svim tim problemima koji su nas snašli, možemo reći, ponosno reći, da u našu školu idu internet genijalci. Projekt se provodi kroz nekoliko, pa mogu reći stepenica, nekoliko aktivnosti. Znači, prvo je krenula edukacija koordinatora koje su provodili naše kolege iz Udruge suradnici u učenju. Edukacije su bile online i koordinatori su se upoznali uopće sa sadržajem koji se treba provoditi unutar projekta te mogućnostima provedbe radionica. U sljedećoj fazi imali smo edukaciju učitelja, roditelja i učenika koji su također provodili ekipa, znači udruge suradnici u učenju. Nakon edukacije učitelja krenule su radionice za učenike u našoj školi koje provode sami učitelji. I na vrhu ove piramide možemo reći da je kruna svega toga, a to su samostalni radovi učenika. Kako je sve to izgledalo zapravo? Znači, edukacija je provođena u nekoliko dana.
Prvo smo krenuli sa edukacijom učenika, gdje su učenici i razredne nastave i učenici predmetne nastave sudjelovali u različitim radionicama kojima se željelo potaknuti promišljanje o sigurnosti na internetu. Za svoj trud, za svoj rad je uloženo znanje, znači učenici su dobili diplome da su internet genijalci. U sljedećoj fazi održale su se edukacije roditelja na jedan poseban način, na način da roditelji zajedno sa svojim djetetom sudjeluju u edukaciji i tako zajedničkim snagama dolaze do novih spoznaja o sigurnom pretraživanju i korištenju interneta. I na kraju, učitelji naše škole sudjelovali su na edukaciji, iako ovo nije bio prvi put da učitelji sudjeluju na edukaciji vezano za sigurnost na internetu, poznati smo jer smo dobili diplomu da smo i mi internet genijalci. Naš rad provodio se kroz koristeći se zapravo kurikulumom Budi internet genijalac, gdje su se obrađivale 5 različitih tema. Istražuj mudro, odnosno dijeli pažljivo. Istražuj oprezno, pazi se prevaranata. Istražuj sigurno, odnosno čuvaj svoje tajne. Istražuj ljubazno, cool je biti dobar. I istražuj hrabro, tko pita, ne skita. Pa pogledajmo zajedno kako smo mi to provodili. Pa da internet genijalci mogu biti zapravo i najmlađi učenici, pokazali su naši učenici prvog razreda matične škole, te učenici prvog i drugog razreda u kombinaciji iz područne škole Nebojan. Učenici su na radionici učili o različitim načinima pokazivanja hrabrosti u svakodnevnom životu. Ako naiđu na neki sadržaj koji zapravo kod njih izaziva nelagodu ili koji smatraju da bi mogao naštetiti njima ili nekom drugome, trebaju znati da se uvijek treba potražiti pomoć kod osobe od povjerenja, takozvanog njihovog heroja. I da ih zapravo ne treba biti sram tražiti pomoć jer i heroji također traže pomoć, da je to zapravo najbolji način kako spriječiti neke neželjene situacije. A neke od neželjene situacija naglasila je učiteljica da bi to mogle biti poruke od nepoznatih osoba, neki neugodni razgovori ili lažni profili. U sljedećoj radionici koje je provodila učiteljica engleskog jezika i učenici trećeg razreda, učenici su kroz aktivnost kako riječi mogu promijeniti sliku naučili da osim gledanja slike u medijima, tu sliku treba promatrati u njezinom kontekstu, odnosno vidjeti što iza te slike stoji. Jer različite riječi uz neku sliku zapravo šalju različitu poruku. Mogu izazvati različite osjećaje kod onoga ko gleda tu sliku. Znači, kod nekoga mogu izazvati lijepe osjećaje, pozitivne misli, a kod nekoga negativne. Tako su učenici, na primjer, pokušali odgonetnuti što se krije iza priče ako netko od učenika u grupu pošalje sliku mobitela bez ikakvog opisa, što bi to moglo značiti. Pa svatko od njih je to shvatio na drugačiji način. Neki su rekli da bi to moglo biti hvalisanje, znači, oh, wow, dobio si novi mobitel pa se hvali s njime. Neki su rekli, joj, kako ružan mobitel, već je to zastarjela slika. Znači, zapravo u svaku sliku treba imati pravilan opis, a i učenici su u svom zadatku uz određene slike trebali opisati što oni vide na tim slikama, pa se vidjela ta razlika u njihovom gledanju na medijske sadržaje. Naši četvrtaši znaju da komunikacija u svakodnevnom životu, znači ne samo na internetu, treba biti uljudna, treba biti pristojna, bez ružnih riječi, bez ružnih nekih uvreda. To svoje znanje su proširili još i kroz radionicu koja se zove Ali reci to na lijep način. Oni su svjesni da komunikacija na internetu je teža upravo zato što nije izravna
i da zbog toga može dovesti do nesporazuma, a ponekad do verbalnog sukoba, što nije nerijetko, znači sve češće je zastupljeno u svakodnevnom životu. Kroz radionicu učenice su naučili kako ljubazno reagirati na nečije negativno ponašanje, kako zapravo uputiti pozitivan komentar da bi se izbjeglo negativna komunikacija na internetu, odnosno kako bi neke stvari rekli na lijep način. U šestom razredu učenici su, dva šesta razreda su radile ovu radionicu, ali na sličan način. Znači, učenice su dobili zadatak ovakav. Na bijeloj majici koja je bila tiskana na papiru trebali su se predstaviti pomoću emotikona. Svatko je radio svoju majicu u tajnosti, nakon čega je napravljena izložba radova. Drugi učenici trebali su odgonetnuti tko je zapravo autor te majice, te što je autor želio reći emotikonima, znači kakva je njegova priča. Jesu li pogodili, jesu li zapravo ispravno znači, shvatili značenje emotikona, ponekad i nisu. Znači, na taj način im je skrenuta pozornost da svaki puta kad se objave na internetu neki sadržaj, bilo je to tekst, komentar, slika, sve što mi zapravo dijelimo u tom virtualnom svijetu, stvaramo medijski sadržaj kojim prezentiramo sebe. I potrebno je paziti kakav želimo ostaviti tu sliku na internetu o sebi. Što je to tajna? Itekako znaju učenici šestog razreda. Na radionici im se htjelo skrenuti pozornost zapravo na važnost zaštite osobnih podataka. To mogu učenici napraviti na način, na primjer na svom mobitelu, kada stave zaključavanjem zaslona. Ali im je skrenuta pozornost da je potrebno i aplikacije zaštititi i to uglavnom upisivanjem sigurne lozinke. E sad, što je to sigurna lozinka? Pokazano im je na primjeru. Prvo se krenulo sa lošim primjerima, kao na primjer lozinka 1, 2, 3, 4, 5 ili samo brojevi 1, 2, 3, 4, 5. To se često uzima kao lozinka jer je lako zapamtiti. No, to nije dobra lozinka i učenici su dobili savjete, odnosno pokazane su im tehnike kako smisliti neku sigurnu lozinku. Pa su takve tehnike bile da se lozinka napravi u kombinaciji velikih i malih slova, kombinaciji brojeva i simbola, ili da se lozinka sastoji od početnih slova nekog omiljenog stiha njihove omiljene pjesme. Ono što je najvažnije što su učenici naučili, evo ovdje imate primjere kako izgledaju njihovi primjeri lozinki, da te lozinke trebaju ostati tajna. A koje to još informacije trebaju ostati tajna? Učenici su još naučili kroz različite aktivnosti unutar projekta, pogotovo kroz aktivnost čiji je ovo uopće profil, jer su tada saznali što je to digitalni trag, te kako on izgleda. Tu su učenici kroz radionicu na temelju objava, različitih objava, komentara i fotografija, trebali donijeti pretpostavku kakva je to osoba, tko je ta osoba, i vidjeli su da te pretpostavke nisu uvijek točne, ali da mi kroz podatke koje ostavljamo u virtualnom svijetu ostavljamo digitalni trag na temelju kojeg i drugi ljudi o nama mogu tako donositi različite zaključke. Znači, skrenuta im je pozornost zapravo da na svojim profilima trebaju svakako podesiti postavke privatnosti, te da pripaze koje podatke objavljuju na internetu. U lekciji pazi se prevaranata. Učenici 8. razreda
su svjesni toga da sve što se objavljuje na internetu ne mora nužno biti istinito. Tada su uvježbali su različite strategije kako izbjeći pokušaj krađe identiteta, a unutar radionice oni su otkrili kako zapravo reagirati na neke sumnjive tekstove, poruke, objave ili zahtjeve, a te svoje savjete do kojih su došli nekih rješenja obličili su u plakat. Ono što je najveći zaključak bio svega toga da svoje osobne podatke ne dijele s nikim, da razmisle prije nego što kliknu na neku poveznicu, ako dobiju neku čudnu poruku, pogotovo ako ona zvuči onako nestvarno dobro, kao na primjer osvojio si jackpot, da trebaju izbjegavati klikanje i ostavljanje svojih osobnih podataka. To nije bio kraj. Radionice za roditelje su se održavale, znači ovo je bila radionica za učenike 6. i 7. razreda pod nazivom Digitalni tragovi, gdje se zapravo učiteljica razrednice željela i roditelje upoznati sa digitalnim pojmom digitalnom traga, te ih informirati da postoje aktivni i pasivni digitalni tragovi, jer i roditelji nisu dovoljno educirani što to znači digitalni trag. Naši učenici su unutar projekta sudjelovali prošle godine i ove godine obilježavajući Dan sigurnijeg interneta u online izazovu potraga za boljim internetom, gdje su i naši učenici sudjelovali u probnom online izazovu, gdje je nagrađeno 5 najboljih učenika koji su postigli najbolje rezultate, a svi ostali učenici i učitelji koji su sudjelovali dobili su diplomu za sudjelovanje. Nadalje, sudjelovali su naši učenici u nagradnom natječaju gdje je trebalo izraditi strip s internautima Budi internet genijalac, u kojem je sudjelovalo troje učenika naše škole. Ono što smo posebno ponosni i sretni, da između svih prijavljenih radova su nagrađene i dva rada naših učenika. Znači, imamo u digitalnoj kategoriji i u kategoriji crtanja običnog, znači na papiru. I završna stepenica našeg, ono što se od svih učenika zapravo očekuje, a to je primjena naučenog. To su zapravo samostalni učenički radovi na temu sigurnosti na internetu, gdje učenici izradom različitih plakata, umnih mapa, postera, letaka i online kvizova primjenjuju svoje znanje. Posebno smo sretni kad učenici mogu izraditi kviz, znači da stoje iza tog svog znanja, a i podijeliti to svoje znanje sa ostalim učenicima. I na kraju, zaključak, jel stvarno ona moja tvrdnja s početka da internet genijalac može biti svatko stoji, pa ja mislim da ovi dokazi ovih naših radionica mogu potvrditi tu moju početnu tvrdnju. I da uz pomoć internauta itekako možemo biti internet genijalci. Te bi za kraj rekla jedan citat suradnika učenju. Znači, da bi maksimalno iskoristili internet, djeca trebaju biti spremna donositi pametne odluke. A naravno, tko će mu pomoći u tome nego mi učitelji i njihovi roditelji. Pa evo, genijalci. Mi smo kao genijalci ekipa iz škole vrlo zadovoljni projektom i sretni smo što možemo proširiti svoje znanje na ovaj način. Hvala vam. Hvala Davorka. Ja bih rekla da smo svi zajedno impresionirani i količinom i kvalitetom i zanimljivošću radionice koje ste proveli sa svim učenicima, roditeljima i kolegama. Zahvalila bih vam ujedno i što marljivo dijelite vijesti o tim radionicama na društvenim mrežama, tako da možemo barem ovako na daljinu biti u tijeku što se događa sa vašim malim i malo većim internet genijalcima. I slažem se s vama, svako može biti internet genijalac, samo se treba potruditi i ponešto naučiti i odgovorno se ponašati. Želim vam da se što prije vratite u školu i da vas možemo posjetiti u novoj školi, a do tada svi ćemo se zajedno strpiti i pružiti vam svu podršku koja vam je potrebna da proguramo nekako ovo potresno, postpotresno vrijeme. Hvala vam puno.